Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u još jednoj bujici. Večeras po prvi puta u našem studiju čast mi je pozdraviti jednu izuzetnu gošću, jednu pravu damu. S nama u studiju bujice je gospođa Kata Lozančić, sestra pokojnog pukovnika Hrvatske vojske i heroja sa Trpinjske ceste Marka Babića. Gospođo Lozančić, dobro večer, dobrodošli u bujicu. Hvala lijepo na pozivu i dobro večer i vama. S nama je i naš dragi gost, predsjednik Savjeta za branitelje grada Vukovara, gospodin Tomislav Josić, ujedno i suborac pukovnika Marka Babića. Gospodine Josiću, dobro večer i vama. Dobro večer, pozdrav svim gledateljima. Mnoge druge televizije Vukovara se sjete, nažalost, samo 18. studenog. Međutim, kamere Bujice, kamere Z1 televizije, naših partnerskih televizija, u ovom slučaju Osječke televizije, u Vukovaru su uvijek kada se događa nešto važno. A jučer je za Vukovar bio jedan zaista poseban dan. Srednja strukovna škola u Vukovaru dobila je ime po legendi sa Trpinjske ceste, po Marku Babiću. Iskreno, volio bih i da drugi gradovi u Hrvatskoj krenu primjerom gradonačelnika Penave, da krenu primjerom Vukovara i da svoje obrazovne institucije nazovu po herojima iz Domovinskog rata. Slijedi uvodni prilog. Vukovar se u četvrtak na najljepši mogući način odužio jednom od svojih najvećih heroja. Srednja strukovna škola u gradu heroju dobila je ime po pukovniku Marku Babiću, legendarnom branitelju Trpinjske ceste. Ponosna sam i svaki put se naježim kad vidim koliko ljudi dođe sa svih krajeva Hrvatske, u biti i iz Bosne i Hercegovine, kolika ga se rado sjećaju. U biti običan čovjek, ali veliki ratnik, bar tako pričaju drugi. Ja ga se sjećam kao mlađeg brata. On je za mene uvijek moj Marko. Marko Babić tijekom školskih dana i odrastanja u Vukovaru bio je pravi fakin, a u ratu fajter i veliki frajer. Prvi je osom uništio neprijateljski tenk okupatorske jugoslavenske vojske, a prema tvrdnjama suboraca do okupacije grada nanizao ih je čak 14. O njemu govore njegova djela i ona koja je učinio u Domovinskom ratu i ona nakon toga, znate i sami da je se borio i uvijek pokušavao te branitelje držati nekako zajedno. Babić je Trpinjsku branio sa žutim ravima i pustinskim štakorima, a bio je zamjenik legendarnog generala Blage Zadre. Nakon njegove pogibije upravo je Marko, prema tvrdnjama suboraca, neformalno preuzeo zapovijedanje. Marko Babić prije svega je simbol Domovinskog rata, simbol one patnje Vukovara, hrabrosti, ljubavi, svih emocija kroz koje je Vukovar prošao, a kad kažem Vukovar, ja mislim na cijelu Hrvatsku. Ni nakon ulaska četnika i okupatorske JNA u grad, Marko Babić nije mirovao. Nastavio se boriti za hrvatsku slobodu na bojištima diljem domovine. O njegovoj hrabrosti na Kupresu, gdje je poginuo sin Blage Zadre, Robert, zajedno s još nekoliko Vukovaraca, svjedoči jedan od zapovjednika naših snaga, general Željko Glasnović. Nije zaboravio svoje korijene, također je bio često u Bosni i Hercegovini. On je znao da se Hrvatska nije branila samo u Hrvatskoj, nego se branila u Posavini, u Srednjoj Bosni, na Kupreškim vratima, Livanskom polju, Hercegovini. Glasnović smatra da bi vukovarski primjer trebali slijediti i drugi hrvatski gradovi, te da bi obrazovne institucije diljem zemlje morale nositi imena heroja iz Domovinskog rata. Bio je izrazito čovjek koji je čvrsti moralnih načela. Nema puno takvih danas. Imate neki iz Vukovara koji su bili tamo, a su se borili zašto su se borili. Marka Babića bojali su se mnogi lažljivci iz Vukovara, a suborci su prema njemu gajili respekt i strahopoštovanje. Bio je pravi prijatelj, veliki domoljub i prije svega sjajan čovjek. Pa ja sam ga poznavao. Bio izniman čovjek i vojnik, vojnik par excellence. Nije bio salonski strateg, bio je u ratu tamo na puškom, tamo gdje se gine,
a ne nekakav feldmaršal koji sjedio 10 km iza crte. Marko je otišao prerano, 5. srpnja 2007. u 42. godini života. Ne bi on bio razočaran. On bi danas krenuo u akciju, prerano je otišao. A ovdje, jako bi neke brze ovdje spustio tamo na zemlju gdje im je mjesto. Jučer su na memorijalnom groblju žrtava iz Domovinskog rata vijence na grob heroja položila visoka izaslanstva grada Vukovara, hrvatske vlade, izaslanici ministra hrvatskih branitelja i predsjednice Republike. U crkvi Gospe Fatimske u Borovu naselju za pokojnika je služena sveta misa zadušnica, a odigran je i 11. memorijalni malonogometni turnir koji nosi ime po hrvatskom vitezu Marku Babiću. Pobjedila je ekipa Vukovarske kuće, koju je predvodio Markov dobar prijatelj Dino Živković. I zahvaljujući ljudima kao Marko Babić, mi danas imamo hrvatsku državu. Gospođo Lozančić, evo, hvali ga jedan od najprekaljenijih ratnih zapovjednika, general Glasnović. Hvali ga i svi njegovi suborci s nekima od danas, poput Marina Mrđana sam razgovarao. A vi ste u prilogu, ja sam se i naježio kad ste to rekli, pored toga svega rekli da je on na prvom mjestu bio vaš mlađi brat. On je iz obitelji Babića, namjerno nećemo reći Babića, vi ste mi to objasnili. Da. Jedini je rođen u Vukovaru. Kako ste vi došli u Vukovar, odakle ste došli? Mi, obitelj Babić, smo rodom iz Potravlja. I ja i moj brat, stari Ivan, rođeni smo u Potravlju. 58. godine, kad je Peruča brana pravljena na rijeci Cetini, potopili su nam najkvalitetnije polje. I moj otac, kao najstariji u obitelji Babić, njegov otac ga je poslao u Slavoniju. I mi smo se 58. doselili na Trpinsku cestu. Ja sam imala svega 11 mjeseci, a brat Ivan 4 godine. Otac je radio u građevinaru, majka je bila domaćica. 65. rođen je Marko. Dobio je ime po svome nestalom stricu iz Drugog svjetskog rata. Jer moj otac je u Drugom svjetskom ratu izgubio 2 brata. Nikad ih nismo pronašli tijela, nismo ih sahranili. Bačeni su negdje u jame, ko zna gdje. Koje vojsci su pripadali? Marko je bio domobran, to znamo. I znamo da je Joško bio ustaša. Ali oni su bili mladi momci koji su živjeli u Potravlju između Knina i Sinja. I kako koja vojska naiđe u selo, skupi i odvede. Pokolje, pobije. Četnici su zalazili duboko u sela, odvodili partizani isto. Oni su pred kraj 45. oba dvojica tako mladi stradali. Nijednog nismo našli. Godinama smo ih tražili, nikakav trag, nismo ih sahranili. Slična tragedija kao u Drugom svjetskom ratu zadesila vas je i u Domovinskom ratu. Kako je vaša obitelj završila u Domovinskom ratu? Nažalost, povijest nam se ponovila. Moja majka i otac su 14.9.1991. kod velikog tog tenkovskog napada ostali odsječeni sa grupom civila još na Trpinskoj cesti. Tu je bila obitelj Čibarić, Anđa, Budimir, samo da spomenem neke. Mato, Mađarević, Kuća, dvije sestre, Kuća i Petrovecki. Bilo je još Oremović. Par ljudi je preživilo. Odvedeni su svi u Trpinju. To je prvi logor koji je tada, već u 9. mjesecu, 1991. osnovan u Trpinji, u centru sela, u skladištu u stvari Vupika, njihovo skladište, sad ne znam, to je pripadalo Agrokoru sad, do sada. A tada je bilo Vupikovo skladište 1991. Tu su ih držali puno dana, mučili ih, patili.
Ima par ljudi koji su preživjeli. Uspjeli su izaći, par žena i par muškaraca koji su svjedočili šta se sve dešavalo u tom logoru. Mog oca su tjerali da pije krv dok su druge tukli i mučili. To mi je svjedokinja rekla koja je bila s njima zatočena. Ona je sad pokojna. Ja sam kao svjedok u Osijeku na sudu to posvjedočila šta mi je ona rekla. I za taj zločin u Trpinji 10 Srba lokalnih presuđeno je i sad se nalaze u zatvoru u Osijeku. Je li istina da su sa 70 ubojstava Hrvata dobili svaki otprilike po niti 2 godine zatvora? Da, nažalost. Jedan hrvatski život vrijedi manje od 2 godine zatvora u Osijeku. Nažalost, tako je. Jer oni su u 11. mjesecu, kad je pao grad, kad su kolone autobusa izvodili civila, ratnika iz Vukovara, preko Trpinje zaustavljali i na Trpinjskoj cesti i u Trpinji izvlačili mlade ljude, civile, mučili ih, zatvarali, ubijali. Preko 70 ljudi je u Trpinji skončalo i oko Trpinje. Ni jedno tijelo za sada nismo našli od te grupe prve iz 9. mjeseca. Bar da jedno nađemo, bio bi nam to putokaz da nađemo možda i druge. Međutim, ni jedno nismo našli. Evo, predsjednica se sastaje sa Vučićem pa obećavaju tijela, međutim ništa. Obećanje ludom radovanje. Ne, probnih iskapanja je jako puno bilo. Ja stvarno aktivna sam u udrugi za nestale vukovarske majke i pokušavam u svim tim razgovorima. Naše članice su išle i u Beograd razgovarati. Gospođa Alvir se stvarno trudi, gospođa Manda Patko, ali mi jednostavno ne možemo tu barijeru probiti. Ja mislim da je to na savjesti tih Srba iz Trpinje. Oni mnogi poznaju nas. I znaju nas osobno. Da iko hoće, a ja sam uvjerena da u toj Trpinji ima bar 10 ljudi i sad živi koji točno znaju gdje su oni pokopani. Da hoće kazati da se mi mir nađemo svoj, da nađemo kosti da ih pokopamo. Ajmo se sad vratiti malo na Marka. Kaže mi, moja punica išla je s njim u školu. Jeste. Da je bio fakin, je. Da je mrzio nepravdu, da se volio i potučkati jer nepravda bila na dijelu, ali da je uvijek bio rođeni vođa, da je hrvatski disao i da se obavezno išlo u crkvu i na vjeronauk i da se po tome znao u Vukovaru tko si i što si. Jeste, kod nas se u crkvu nedjeljom išlo, ujutro mi mlađi, a majka i otac kasnije na veliku misu. I to je bilo normalno ići na ponočku, na Uskrs, na blagoslov. Po tome smo se razlikovali od drugih. Jer smo pospani bili na Božiću u školi pa smo morali odgovarati. Jer su nas nastavnici pitali, nisu nas štedili. I na Božić smo morali odgovarati. Za kaznu što idete u crkvu? Da. Ja se sjećam jedne profesorice u osnovnoj školi kad je gospodina Nikolu Oreškovića išao sa mnom u školu. Nešto ga je pitala i on je na hrvatskom tečnom kako govori u svojoj obitelji rekao točno. Kad je on rekao točno, ona je posivila. Meni se to urezalo tada u sjećanje kao djetetu osnovne škole. Došla je do njega, povukla ga je ovako za zulufe gore i pitala, a šta si rekao? Šta si rekao? To je bila njena reakcija na točno. Čovjek je govorio u kući tako, naučio od roditelja. Da, Pupovac bi rekao tačno. Da. Gospodine Josiću, rekao mi je vaš brat Miro da je razgovarao jednom prilikom s vama i da je rekao, čuj, Tomo, pa ja se baš ne sjećam da smo u obitelji imali partizana. A onda opet ta ista, slična poveznica. Kao što su i Josići stradali 45. Nažalost, isto se ponovilo i 91. Možete nam o tome nešto reći? Pa dobro, vidite, nema se tu što puno reći. To je ista situacija koja je ovdje. Znači, znali smo od malih nogu tko smo i što smo. Nismo to tajili, nismo isticali, nismo se busali u prsa. Međutim, znali smo od malih nogu što smo. Ja sam rođen u jednom selu
To je čisto hrvatsko selo Ilača. Znači, ja bih volio napomenuti da je to, u tom selu, što je rijetko u Jugoslaviji bilo, znači, oduvijek pisalo na domu Hrvatski dom. Malo je takvih sela, uvijek je bilo nekakav, ne znam nija kako je se zvalo, ali je malo bilo gdje je pisalo Hrvatski dom. Tako da kažem, mislim, to je tako bilo, a čujte, povijest, evo, i Kata je sama rekla da se povijest ponavlja. Mi nikad nismo saznali gdje je naš djed završio, znači vjerojatno negdje na Blajburgu, usput, pitaj Boga gdje. Isto tako, eto, i otac mi je isto prošao, malte ne, dobro, hvala Bogu, pa smo našli, pa smo ga uspjeli sahraniti. Sa druge strane, i tetak, i ujak, i od tetke sin, i ima nas u obitelji puno. Valjda to tako mora biti. Platili smo veliku cijenu za ono zašto smo se borili, ali eto, dobili smo tu državu. Samo je moramo urediti i napraviti da bude svima dobra. Gospođo Kato, ko je sve vama poginuo? Dajte, pobrojite da ljudi vide, ovi naročito iz ovih krajeva koji ne znaju šta je rat. Ko vam je sve poginuo u ovom ratu? Meni je svekar ubijen 26.8. na kućnom pragu. Znači, od muža otac. Ubijeni su mi majka i otac. Od tatine sestre jedne u Bljesku je Bešić Marko poginuo kao specijalac. Marko Vučković od druge sestre tatine u Vukovaru je isto poginuo. Eno ga leži na memorialnom groblju. Od mužev stric je poginuo. Od stričeva dvije su mu čerke ostale udovice. Dva su nećaka, jel? Rekli bi sad rođaci. Prvi završi u logoru. Ante i Željko su po 9 mjeseci bili u Stajićevu i u Mitrovici. Tako da kad mi pogledamo, mi imamo udovica, siročadi, djece, logoraša, oko sebe invalida, pola obitelji. Jer moje Potravlje isto bilo spaljeno selo. Moji su sve tete, stričevi dolje što su ostali živi, svi su bili prognanici. Jer četnici su došli do pred Sinj. Idemo sad vidjeti o kakvom junaku pričamo danas. Pričamo o Marku Babiću. Vidjet ćemo jednu snimku iz serijala Heroji Vukovara Dominika Galića. Silos one gore, on je uzet u 9. mjesecu. Sad zamislite, mi ovdje ratujemo, a oni nas leđa imaju, točno nas imaju ovako na dlanu. Ovdje sad recimo to što sam gađao jedan od tenkova, to je bilo na najmanjoj udaljenosti. To je bilo na neki 25-30 metara i to nije bilo efekt. Pogodio sam ga, ali nije mu ništa bilo. Ja ne znam ko je onda bio. Viš, nema ni Čurana tu, nema ni od ovih. Kad se zadimilo iza mene, oni su mislili da je mene tenk pogodio. A ono, iza mene bio neki Šardak, kako sam opalio, onaj povratni, onaj mlaz me onako sav, znam da me ošurilo onako, nije kosa izgorila, nije ništa, ali vruće bilo onako po leđima. Sad ja ne znam da li je to tu bilo, iz ovog dvorišta. Ili ja mislim da je ovdje iz ovog dvorišta. E sad zamislite, vidite ovu gospođu tu, ja ne znam čija je to kuća, ali to je naša. Ja, Madonna, neka, je. To je Tetovenko. Da. Znači tu je bio Čardak tamo gdje ono drvo je tako. Evo, znači ovdje odavdje ovih 10 metara, a tenk je bio evo ovdje gdje je sad ovo policijsko vozilo, evo tu. Se zamislite, to je bilo nije bilo ni 30 metara. Tu sam ja njega pogodio. Tenk se ugasio. Međutim, šta, bilo je preblizu, nije se aktivirala granata. Ali dobro, efekat je postignut. Oni su se uplašili, čujem ja, oni još ono trokiraju, vrm, vrm, upališe ga i na rikver zbježi, majko ti. Znači, napad je bio zaustavljen, nema veze, nije taj uništen, ali oštećen je, jel? One snimke tamo što ste gledali, recimo, evo, ovdje 4 komada su tu bila i realica i skroz od dolje. Mi bi se, recimo, tijekom dana borili i naša taktika je bila udri, povlači se, udri, povlači se, udri, povlači se. U jednom danu su 3 napada imali, ujutro u 9, u podne i u 3 sata poslije podne. Kad bi napad završio, onda bi mi išli u kontranapad. Onda bi mi čistili ponovo taj teren i ponovo bi dolazili do ovdje. I onda tako je bilo sve vrijeme svih tih napada.
Gospodine Josiću, kaže mi Mrđo danas da je Babić uništio prvi tenk. Kasnije ćemo čuti i ministra Medveda koji kaže da je uništio po službenim podacima najviše tenkova. Ljudi koji su upućeni kažu da je to 14. Neki pričaju bajke, mislim na neke bivše ministre koji kažu da su oni uništili sve tenkove pa ništa nije ni ostalo za Marka Babića. Što vi kažete? Pa čujte, ko je imao hrabrosti u onom trenutku stati ispred tenka i jedan uništiti svakamu čast? Mislim, to je ovako drugačije gledati na snimkama i na TV-u. Drugačije je kad je to u stvarnosti. To je velika buka, puno granata, puno svega. Znači, trebalo imati hrabrosti gađati u onome trenutku i u ono vrijeme tenkove. Neki su volili tenkove, neki su volili više pješadiju oko tenkova. Bitno je da smo odradili onaj posao koji smo trebali. Nažalost, puno ljudi je dobrih izginulo. Moram reći, puno loših je ostalo. Kamo sreće da je obrnuta situacija. Nažalost, to ne možemo nikako promijeniti. Marko je svojim djelima sve pokazao i u ratu i nakon rata, tako da mislim, on je počasni član generalskog zbora, a nije general. Mislim da to dovoljno govori o njemu koliko je priznat i od strane svih generala u Hrvatskoj vojsci. Tako da mi smo imali tu sreću da smo imali zapovjednike u gradu koji su, bar što se tiče Trpinske ceste, sad govorim, ne bi se petljao u ostale dijelove, ali baš i ne mislim da je to tako bilo u svim dijelovima grada, ali mi smo zato na Trpinskoj cesti imali zapovjednike koji su išli uvijek prvi. Blago Zadro, Marko Babić. Koji nisu čekali negdje u podrumima i dobijali ne znam nija kakve izvještaje. Znači, oni su išli prvi. Možda bi bilo bolje da u nekim trenucima nisu išli prvi, da su malo ostali sa strane. Ali kažem, imali smo tu sreću i ako ti imaš ljude koji te vode takve, nikad onda nije problem i za takvih ljudi nići. Problem je kad ti ona iz podruma naređuje da moraš negdje ići, a on sjedi u debeloj hladovini i u sigurnosti, e onda se ti možda i pokolebaš pa razmišljaš zašto ćemo mi sad ići kad oni moraju. Oni ovdje se uživaju, što bi rekli. Međutim, mi smo imali tu sreću da smo imali dobre ljude tamo. Kažem, nažalost, kamo sreće da su ti neki ljudi danas ostali živi. Mislim da bi puno i situacija u Vukovaru bila drugačija i da bi neke probleme riješili odmah u startu, da ne bi se možda ni raširila ta cijela priča. Nažalost, nema ih. Nakon proboja iz Vukovara, Marko Babić nije stao, dalje se borio za Hrvatsku. Bio je na mnogim bojištima. Bio je i tog 10. travnja 1992. godine na Kupresu. Tamo je poginuo i sin, Blage Zadar Robert. Kako to da nije odustao, nego je išao dalje? Pa dobro, vidite, odustao. I sam je general Glasnović rekao, znači, borba ili bitka za Hrvatsku nije se vodila samo u Hrvatskoj. Znači, ono su dijelovi gdje su živjeli Hrvati. Moram napomenuti, iako vjerujem da to svi vaši gledatelji znaju, da je bilo i puno ljudi iz Hercegovine koji su bili u našoj vojsci i borili se u Hrvatskoj. Prema tome, logično je bilo u nekom trenutku da se i njima treba pomoći. Što bi rekli, svi smo mi bili jedno biće, jedno tijelo, jedan narod i naravno da su puno naših ljudi je bilo i tamo. Meni je žao toga, osobito taj 10. travnja, jer je puno ljudi je izginulo. Uvijek se događaju takve stvari da jednostavno naši su se povukli sa nekih položaja iz nekakvih razloga. Ovi koji su dolazili nisu znali da je situacija na prvoj crti takva. Dođeš, izletiš jednostavno ispred kolonu tenkova i onda stojiš na čistini. A mi svi znamo kako izgleda to Kupreško polje. Znači, oni su sa strana i sa brda i sa svih strana imali i tenkove i sve. Naši su bili jednostavno na čistini, što bi rekli, kao glineni golubovi. Skupa je i cijena i tamo. I taj dan je na Kupresu poginulo 300 ljudi, ali kažem, rat je bio takav, mi smo svi bili svjesni da se giniti mora. Pokušavali smo sačuvati glavu, ali opet bio si svjestan u svakom trenutku da glavu možeš izgubiti. Hvala Bogu, pa je sve je dobro kad ti imaš dobru ekipu oko sebe, kad si ti siguran, onda ti možeš i ići boriti se, a kad imaš oko sebe sumnjivce, kao što smo mi na kraju imali veliku većinu ljudi koje smo morali na silu mobilizirati u Vukovaru, jer su dobri ljudi izginuli.
E onda ti je problem se boriti kad ti imaš ljude koje si na silu dovuko tu, onda je već problem. Kad ti imaš ove koji neki od njih pišu i knjige. Tako je. Pa dobro, pišu knjige, svako piše knjige, ne znam ni ja. Kažu ništa lažno, onda slažu već u naslovu. Dobro, neću sad. Nećemo. To je. Gospođo Lozančić, tog 10. travnja 1992. prvi puta ste zapravo, možda ne i prvi puta, ali tada ste mislili da je vaš brat mrtav. Jeste. Javljeno je da je poginuo čovjek koji je najviše tenkova na Trpinskoj cesti uništio. Ja sam automatski pomislila na njega, jer se već tada govorilo da je on najviše tenkova uništio. Međutim, poginuo je Andrija Marić, borac koji je s njim zajedno uništavao tenkove na Trpinskoj cesti. Ali Robert Zadro i mnogi još, Zdenko Marijanović, ja ih poznam, te ekipe, pola ih poznam, jer su to kolege, prijatelji mog Marka, ja ih znam. I bila sam jako nemirna, jer ja sam doživjela već u 7. mjesecu 1991. u Vukovaru da se mene telefonski uznemirava, moju obitelj da se zove. Jednom mi je čak bilo javljeno da je Marko poginuo i mjesto gdje je poginuo. To je vrijeme kad nismo imali mobitela. Kad si morao ići fizički tražiti da vidiš je li živ ili ne. Tako da... Ko vas je uznemiravao 1991. Nikad se nisu predstavljali. Ali su jako ružno govorili. Kakav je bio naglas? Su govorili točno ili tačno? Nisu tako govorili. Govorili su da će klat, ubijat, palit, da se sklanjamo. Međutim, moja djeca nisu se smjela javljati na telefon tada, jer ja sam se bojala kako će djeca reagirati, kome sve je moguće da zove i šta će reći na telefon. Bez obzira na te sve teške stvari, vi ste mi rekli u pripremi emisije onako vedra da je za Marka Babića rat kao da je bio igra. Da. Kako to mislite? Pa jednostavno, on kad bi dolazio sa straže ujutro na brzinu presvući se nešto ili pojesti ili sve, to je uvijek neka vedrina, uvijek neki štos, uvijek neka spačka o nekome nešto, neko se uplašio, neko je istrčao, neko je zalegao kad je grunula granata. Mislim, to je njima bila igra, na neki način kao igra. Mladi su bili, puni poleta. To je išlo tako sa srcem, sa veseljem. Tu nije bilo tuge, tu nije bilo, bar oni prvi dana dok nisu počeli stvarno ginuti ljudi. Dok smo mi bili u gradu, to je njima bilo sad pa sad normalno. Izaći s oružjem, na barikade, zaustavljati ljude, provjeravati ko kud ide, praviti smjene, straže, slati žene, djecu da se povuku dublje, da ne budu na prvoj crti liniji, preblizu, jer se puškaralo po noći. Idemo sad, dragi gledatelji, vidjeti što je o heroju Trpinske ceste rekao ministar hrvatskih branitelja, general Tomo Medved. Jučer je u Vukovaru srednja strukovna škola dobila ime po pukovniku Marku Babiću. Možete li prokomentirati taj potez s obzirom da je baš jučer bila 11. obljetnica njegove smrti? Ma prije svega, evo, čestitka gradu Vukovaru i svima koji su doprinijeli toj odluci da škola nosi ime po legendi obrane Vukovara, jednom od najzaslužnijih ljudi u obrani Vukovara, ali i općenito u Domovinskom ratu. I stoga, evo, zaista podržavam i iznimno cijenim tu odluku da se trajno obilježi ime jednog od junaka iz Domovinskog rata. Kako vi doživljavate hrvatskog heroja Marka Babića i što nam možete reći o njemu? Iznimno hrabar čovjek, odvažan, domoljub, čovjek koji je već u početku agresije došao iz Švicarske, stavio se na raspolaganje svoje domovini kao istinski dragovoljac, svojim sposobnostima, svojom odvažnošću, svojim herojstvom. Iznimno je doprinio uspostavi obrane grada Vukovara. Svojim primjerom je potaknuo mnoge hrvatske branitelje i na vještine ratovanja i u konačnici na
sve ono što su hrvatski branitelji u obrani Vukovara i u Domovinskom ratu činili. Dakle, gdje su ljudi u vrlo kratkom vremenskom periodu, u iznimno teškim okolnostima i uvjetima, kad nisu imali potreban niti naoružanje, niti opremu, ali vođeni idealima, ljubavlju prema domovini, domoljubljem, svojim junaštvom, svojom odlučnošću, svojom odvažnošću kao lideri, stali u obranu domovine i Marko je jedan od ljudi koji je uništio, pa možemo tako slobodno kazati, možda najviše tenkova, oklopnih vozila u obrani grada Vukovara. Kako je i sam rekao poslije Domovinskog rata, to je bilo iznimno važno srušiti tu snagu, zaustaviti tu snagu. I kad su procjene bile hoće li se Vukovar obraniti 7 dana, obranio se preko 80 dana, zahvaljujući upravo takovim ljudima koji su bili iznimno hrabri, vješti, u konačnici i kao zapovjednici svojim primjerom pokazivali hrvatskim braniteljima, dragovoljcima kako se brani i kako se u konačnici može zaustaviti ta velika sila. Baš ste i spomenuli, Marko Babić je u Vukovaru na Trpinjskoj cesti prema tvrdnjama njegovih suboraca uništio najviše neprijateljskih tenkova, a danas se mnogi kite njegovim perjem. Što kažete na to? Pa, Marko je bio u tom pogledu skroman čovjek i on je sam rekao nije važno koliki je to broj. Važno je da je učinio iznimno veliki posao u uspostavi obrane zajedno sa generalom Zadrom, zajedno sa svim ljudima koji su tada bili u obrani Vukovara i domovine Hrvatske 1991. godine, dakle taj kolovoz, rujan, listopad, studeni 1991. godine. I to je ono što je Marka obilježilo kao jednog od junaka Domovinskog rata, iznimno odlučnog, odvažnog i hrabrog čovjeka, ratnika, koji je bio spreman položiti svoj život za obranu domovine, koji je u konačnici i nakon Vukovara nastavio svoj rad u obrani domovine i nažalost prerano preminuo i zasigurno od posljedica sudjelovanja u obrani domovine. Nakon okupacije Vukovara pukovnik Babić nastavio je borbu i na drugim bojištima od Kupresa nadalje. Što nam to sve govori o tom heroju? Pa upravo te vrijednosti tog čovjeka i tih ljudi koji nisu stali i prestali svoju borbu za Hrvatsku nakon izlaska iz Vukovara, nego su nastavili sudjelovati u Domovinskom ratu i na drugim bojištima, pa evo i konkretno na Kupresu. Dakle, iznimno veliki doprinos ne samo u obrani Vukovara, nego u cijelom Domovinskom ratu. To je veličina i Marka i svih tih ljudi koji su stavili sve svoje sposobnosti svojoj domovini na raspolaganje i u tome je ta veličina tih ljudi i zbog toga je Marko jedan od junaka Domovinskog rata i u konačnici stoga sam neizmjerno ponosan što je evo grad Vukovar i odgovorni ljudi u gradu donijeli odluku da se trajno obilježi uloga Marka Babića u obrani grada Vukovara imenovanjem škole po njegovom imenu. Bili se trebali i ostali hrvatski gradovi ugledati na Vukovar i svoje škole nazivati po herojima iz Domovinskog rata? Pa dakako da bi imamo jako puno pozitivnih primjera, primjera koji se po velikom broju gradova u Republici Hrvatskoj postupaju na sličan način. Dakle, sve su to koraci, sve su to mjere, sve su to aktivnosti koje doprinose trajnom očuvanju sjećanja i vrijednosti na junake iz Domovinskog rata, posebno na one ljude koji su 1991. godine u najtežim danima za našu domovinu dali neizmjeran doprinos svojim sposobnostima, svojom hrabrošću, svojom spremnošću na žrtvu i u konačnici rezultatima koje su postigli. I to je ono što je te ljude poput Marka Babića obilježilo i na nama je obveza prenositi budućim generacijama ime Marka Babića kao jednog od junaka Domovinskog rata. Hvala vam lijepa. Hvala vama. Gospodine Josiću, čuo sam neslužbeno doduše da je bilo čak i otpora prema tome da se srednja strukovna škola u Vukovaru
nazove Babićevim imenom. Kako je to uopće moguće? I dajte nam otvoreno, recite, u ovoj emisiji nema cenzure, tko se usudio suprotstaviti toj ideji? Pa ima puno takvih. Pa ko se usudio? Pa naravno da to ima puno onih kojima to ne odgovara. Srbima ne odgovara, SDSS-u ne odgovara, SDP-u ne odgovara, naravno. Ali to je sasvim normalno i razumljivo. Oni su, znači SDSS i SDP. To je razumljivo. Ali ima i branitelja kojima to ne odgovara, da se razumijemo. Jer ima njih puno koji razmišljaju može, ali prvo dignite spomenik meni, a onda možete nekom drugom. Prema tome čuli smo i u primjeru kad je se Jean-Michel Nicolie u Most otvorio da je bilo nekih kojima je to smetalo. I danas u gradu ima onih koji bi više volili da je to ostalo, da se uopće nije mijenjalo ime, čak i od branitelja. Znači, nažalost, takva je situacija. A zašto? Ja bih volio da neko od njih može to pojasniti, jer argumente nema nitko od njih, ali nažalost uvijek ima onih pametnjakovića koji će biti protiv. Tako da kažem, žalostno jeste. Jesu to pilažnjaci o kojima je govorio pa i Marko Babić za svog života? Pa vidite ovako. Ja ću reći sad najjednostavnije. Znači, brigadir Borković govori već 25 godina da je Vukovar branilo 1850 ljudi. Pa nas ima sad danas u pripadnika 204. brigade jedno 6000. Pa vi to onda sad razmislite kako god hoćete. Ja sam nakon 25 godina saznao da smo mi imali satniju poštara, imali smo satniju mesara, vodoinstalatera. Vjerojatno je bilo i onih koji su grijanja uvodili i takve stvari. Bilo je kuharica, bilo je onih koji su štrikale čarape. Svakaki smo mi satnija imali. Meni se čini najmanje je bilo oni koji su imali oružje i koji su se borili. Znači, Dovoljno sam vam rekao o tim brojkama. Jesu li to, ovi što sad rade neku monografiju 204. brigade, a prije su dočekivali Josipovića i Milanovića u Vukovaru? Dajte mi. Rekao sam vam malo prije, svako danas piše knjige i svakom se dozvoli da se knjige pišu. Činjenica jeste da to oni koji su trčali i koji su dočekivali Milanovića i Josipovića, oni danas pišu knjigu monografiju 204. brigade. Ja se nadam da će naći u toj svojoj monografiji mjesta da stave i Milanovića i Josipovića da konačno i oni postanu hrvatski branitelji. Znači, uređivački odbor monografije je zapravo bivši odbor za doček Josipovića i Milanovića u Vukovaru. Gospođo Lozančić, vidjeli smo ovdje vas u više kadrova kako otkrivate tu prekrasnu ploču s imenom Marka Babića na srednjoj strukovnoj školi. Što ako sutra dođe na vlast taj SDP i stave dvojezičnu ploču? Kako ćete reagirati? Pa skidat ću je. Ne bojite se sankcije? Ne. Kako sam je otkrila, tako ću je i skiniti. Bez razmišljanja. Čuli ste dobro. A sad da čujemo kako je o takvima koji bi stavljali dvojezične ploče govorio Marko Babić. Da je se po meni 92. 93. godine pred sud izvelo 5-6 tajkuna i tih ratnih profitera, da je se nešto ratnih dezertera ili ovi udbaša kojih je pune novine i ovakvi su naslovi o njima, još nijedan nije bio na sudu, ova država je bila puno časnija i narod bi drugačije razmišljao. Izgleda da je Marko uvijek bio ispred vremena, gospođo Kato. Je. Znao je procijeniti situacije i ljude. To mu je vrlina. Gospodine Josić? Slažem se sa svim što je on rekao. Dodao bi samo tome što se tiče pitanja Vukovara i da je tamo prošla Oluja i Vukovar bi bio danas puno sretniji i sigurniji grad. Evo, kad ste rekli da se SDSS isto protivio tome da dobije srednja strukovna škola ovako časno ime, ovdje, dragi gledatelji, ispred sebe imam jedan ekskluzivni dokument. Zapravo je riječ o zapisniku koji nam audio snimku nisu htjeli dostaviti, ali doći ćemo mi i do toga za neko od sljedećih emisija. Županijski vijećnik Hrvatske konzervativne stranke u Vukovarsko-srijemskoj županijskoj skupštini, Mato Landekić, pitao je potpredsjednika, zapravo dožupana, čini mi se, Đorđa Čurčića iz SDSS-a, koji je sad i kandidat za još višu funkciju u Pupovčevoj partiji, sljedeće. Pošto ste u zadnje vrijeme dosta po medijima povlači da ste vi bili 1991. godine na Ovčari
i da ste bili zbog toga u državnom odvjetništvu na ispitivanju. Mene zanima da li ste vi bili 1991. godine na Ovčari kad su ubijani hrvatski branitelji, da li ste bili u državnom odvjetništvu na pitanju radi toga. Čurčić je između ostalog odgovorio: ja jesam bio zaposlenik VUPIK-a Vukovar, nisam učestvovao, ispričavam se novim riječima, u tome što vi pominjete i o svemu sam bio na obavijesnom razgovoru gdje su kasnije o meni iznesene neistine i ja nisam izlazio u javnost jer mi je tako sugerirano. Međutim, očito je da ono što je kod nas prisutno čitavo vrijeme, da se neki ljudi moraju staviti na stup srama. Moja uloga je, kaže on, pozitivna u toj cijeloj priči. Ovdje ponosno pred svima govorim da je moja uloga pozitivna. O detaljima ne želim govoriti. Pojedine kolege znaju o čemu se radi, a u svemu ostalome brigu vodi državno odvjetništvo. Uglavnom, on je rekao da je bio na VUPIK-u, on tamo ništa nije vidio. Na imanju VUPIK-a ubijeni su i roditelji Marka Babića i gospođe Kate Lozančić, rođene Babić. Baš me sad izgleda nitko ništa nije vidio, a svi su bili tamo. Što vi kažete na ovu demagogiju potencijalnog ratnog zločinca Đorđa Čurčića, za kojeg osim toga i policijski istražitelji kažu da je itekako, recimo, u najmanju ruku počinio kazneno djelo prikrivanja ratnog zločina, jer zna gdje su ubijeni ljudi, a ne želi reći. Pa čujte, što vam je viša funkcija, to si bio upetljaniji. Ja sam 100% siguran da veliki dio i iz Trpinje, što je Kata rekla, i iz okolnih srpskih sela, a i iz grada Vukovara, naročito tih visokih funkcionera SDSS-a, da su oni svi duboko i debelo upleteni u ta ratna zbivanja 1991. godine. Nažalost, mi imamo državu kakvu imamo. Da treba nekog procesuirati, prije će mene procesuirati nego njih, jer oni su zaštićeni kao medvjedi u zoološkom vrtu. Tako da me apsolutno ovo ništa ne čudi, jer mi govorimo već 5 godina ili ne znam nija koliko godina o tim stvarima i ja sam siguran da ima jako puno ljudi u Vukovaru koji znaju gdje su ti pokopani, ima jako puno onih koji znaju gdje su, koji su iskopani pa prebačeni negdje dalje. Međutim, znate kako naše, vi ste malo prije napomenuli, da DORH, kako je rekao Čurčić, da DORH radi svoj posao. Pa DORH ne radi svoj posao, DORH ne radi ništa. DORH radi ono što mu politika dirigira i što mu politika kaže. Da DORH radi svoj posao, ti ljudi ne bi sjedili danas na nekim, u nekim foteljama, nego bi sjedili u zatvorima. Znači, ali opet ponavljam, prije će oni doći i privesti mene na ispitivanje nego te ljude. Prema tome, nažalost, ko je kriv za to sve skupo, o tom bi se dalo puno pričati, ali da smo naopaka država, stvarno smo naopaka. Jer oni koji su radili ratne zločine, čudne stvari, jako zločeste stvari, oni su danas zaštićeni. A ja vam moram reći da sam ja bio, garantiram, bar 2-3 puta više od Čurčića na ispitivanju u policiji. Idemo sad kratko na reklame. Za jednu minutu smo natrag. Najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže, usluga savjetovanja i projektiranja, uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Dračevička 6. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Zakoračite u život bez boli uz Herbal Therapy, masažni gel od konoplje koji djeluje na koštano-mišićni sustav. Efektivno pomaže kod reume, bolnih zglobova, leđa, tetiva, proširenih vena te upalnih procesa. Preventivno djeluje kod profesionalnih i rekreativnih sportaša. Masažni gel od konoplje, od sada u ljekarnama. Vaš Herbal Therapy. Odobrila priroda. Počevši od djeda Filipa Babića, gospođo Lozančić, zapravo moram konstatirati da je riječ o obitelji divova. Toliko ste propatili, toliko ste toga dali, ali najljepša scena u onom uvodnom prilogu, osim kada sam vidio Iku i vas i čuo, kada smo čuli trubu Hrvatske vojske, je ipak scena himne na kojoj mala djevojčica sa 6 godina ovako drži
ruku na srcu. Dajte nam recite, ko je ta curica? To je naša nečakinja. Mija Lozančić. Kuća do moje. Njen otac je logoraš. Prošao i sa strahote Stajčeva i Mitrovice. Ali izašao kao vrlo mlad iz logora. Oženio se, zasnovao obitelj, ima petero djece koji su prekrasni, dobri učenici. Jako sam ponosna na Miju. S obzirom da je Mija držala ruku na srcu kada je preimenovana škola, srednja strukovna škola u Vukovaru u ime Marka Babića, ona sigurno drži ruku na srcu i kada igra hrvatska nogometna reprezentacija. A kako je Marko Babić bio veliki navijač hrvatske nogometne reprezentacije, siguran sam da si sa simpatijama s neba gleda, na primjer, na ovu pjesmu u Svlačionici vatrenih. Za Dombačo, za slobodu, borimo se mi. Za Dombačo, za slobodu, borimo se mi. I Marko se borio za dom. Je. Gospođo Kato, on je kao veliki navijač reprezentacije bio i u Japanu, i u Portugalu, i u Njemačkoj, i u Francuskoj. Navijao je i za Hajduk. Jeste. Recite nam nešto o tome. On je još kao i maloljetnik u srednjoj školi već sa tim starijima išao na sve Hajdukove utakmice. Dok se moglo po Jugoslaviji, on išao i do Beograda, i Tuzle, i Osijeka, i u Zagreb, a u Split da se ne priča. Mi smo porijeklom Dalmatinci. A za vrijeme rata nije bilo utakmice Hajduka ili reprezentacije da on nije išao. On je za njima putao gdje god bi oni išli, nastupali, on bi navijao i bio je taj koji je nabavljao ulaznice, u Split dolazio, kod mene spavao. Ja sam kao prognanica, mojom obitelji bila u Splitu i onda bi on kod nas spavao i donosio karte za moju djecu, muža. Išli su i uživali. Bio je prijatelj sa Igorom Štimcem. Sa mnogima, ali sa Igorom Štimcem posebno. S njim i Pipetom su kartali. Da, volili su i kartali. Pa to su već ekipe koje su imale svoje privatne tulume, druženja, prijateljstva koja su ostala zabilježena. Mogu ja nešto popisati? Izvolite, gospodine Osiću, izvolite. Malo ste me sad uznemirili sa ovom prilogom ovim i ovom pjesmom. Bojim se da neće Lovren i Vrsaljko dobiti neku prijavu, da im neće policija napisati zbog toga što su pjevali, pa da ne smiju nastupiti na utakmici ili ne znam. S obzirom, ja sam to pomislio, međutim, teritorijalno je to u Rusiji. Ruska policija vjerojatno neće, a za Hrvatsku kad se vrate ne može, jer djelo nije počinjeno na području Hrvatske. Malo sam se umirio. Onda su sigurni. Ali dajte mi da vidimo, sad ćemo vidjeti samo jedan... Pa jednu nepriličnu fotografiju. Vi ste ponos Hrvatske. To su hrvatski branitelji u Trogiru izvijesili. Režije, molim da nam to i sad pusti. I pazite sad. Netko se usudio ovo strgnuti, baciti u more. Međutim, navodno je ponovno na Trogirskom mostu postavljen taj transparent. Gospođo Lozančić, što bi pokojni Marko Babić kao navijač Hajduka i reprezentacije rekao likovima koji se usuđuju strgnuti nešto na čemu piše vi ste ponos Hrvatske? Ma ne mogu oni strgat koliko ih mi možemo postaviti, vjerujte mi. Ne mogu oni toliko zastava pokidat, ni strgat koliko mi možemo izvadit, sašit, nacrtat i pokazat. Ljubav je bezgranična naša prema Hrvatskoj i ne mogu nam ništa. Ma ja mislim da Marko ne bi ništa rekao. A ako ćemo iskreno, sa takvima nema šta ni razgovarati, on bi napravio ono što bi i trebalo sa njima napraviti, znači dobro bi i na lupo. Na bubao. Pa tako. Ovo je Babić prenio poruku preko Josića, a mi u Bujici se moramo odgraditi, ne smijemo pozivati na nasilje. Ali zato možemo pokazati još nešto što je zaista šokantno, što će Josić, siguran sam, prokomentirati. Sada ćemo vidjeti naslovnice dva lista. Jedan izlazi u Beogradu, zove se Kurir, vrijeđaju
prodao veru za večeru, kažu Srbi, za Subašića, a novosti na ćirilici u boj za narod svoj. Gospodine Josiću, znate u čemu je razlika? Razlika je u tome što Kurir izlazi u Beogradu i financira se ne znam kako, ali što novosti financira hrvatska vlada. Isti je to. Isti je to, đavo. Ne vidim ja tu isti rukopis. Ne vidim ja tu nikakvu razliku. Kurir znam i ja sam bio i na naslovnicama i na nekim duplericama tamo. Pa novosti i tamo sam bio. Pa ne znam, mislim da nisu ništa lijepo meni napisali. Isti je rukopis, samo je... Tako da me to apsolutno ne čudi. Iz istog to lonca dolazi. Znači, ista to firma sve radi, tako da isto je to. Sve je to isto. Isti je to posao. I evo, za kraj, po čemu ćete se, gospođo Lozančić, po čemu se zapravo najviše sjećate svog pokojnog brata? Ne znam šta bi rekla. On je toliko, meni bar, kao mlađi brat od mene, bio drag što je bio svoj, jedinstven. Nije nikogo ponašao, nego on iz svoje glave. Kad jednom nešto odluči, to je bilo to. Nije ga moglo se nagovoriti na nešto drugo, da promijeni mišljenje. On je svoje stavove o ljudima. Kad ih jednom donese, to zacementira. Nema odstupanja. Tako da je on bio po tome jedinstven. Kažu da nije htio čak niti uzeti počasnu mirovinu, čini mi se, sa 32 godine. Ne. On je rekao da je on zdrav, da je on, hvala Bogu, izašao iz rata. Bez ikakvih posljedica, nekih velikih, vidnih, da je on mlad, da će on raditi, da on može stvarati, da on ne želi mirovinu. Nije se borio za novac, nego za domovinu. On je imao te svoje ideje i smatrao da još uvijek može puno napraviti. I pokušavao je sa snimanjem tog serijala. Mi smo znali razgovarati, pa ja kažem, Marko, ko vam piše knjige, ko vam filmove o Hrvatskoj, o Vukovaru? Bilo je pokušaja snimanja. Ja kažem, vi morate voditi računa ko će vam pisati knjige, ko će vam snimati filmove o gradu, o bitci. Ne mogu to ljudi raditi koji nisu u tome bili. Nažalost, jedini igrani film koji smo imali to je bio Harrisonovo cvijeće. Havc nema novaca za lijepe i dostojanstvene istinite filmove o Domovinskom ratu, za prave spektakle, za blockbustere, ali ima za širenje laži. Gospodine Josiću. Mi smo jedinstvena država po tome. Znači da netko o toj bitci za Vukovar se govori na West Pointu. Ne znam, nije u cijelom svijetu je poznato. A Hrvatska nije imala niti snage, što je najgore, niti volje da snimi nekakav dobar film. Da Amerikanci imaju Vukovar. Oni bi snimili do sad, ne znam, nije serijal. Ja mislim da bi se, ne znam, 10 godina prikazivao i u nastavcima bi se snimalo, a naši ne mogu snimiti jedan film zato što ćemo vjerojatno sa tim filmom nekoga uvrijediti, a ne daj Bože da uvrijedimo neke jako bitne ljude u našoj... Ili sunušiti koaliciju. Tako je, ne daj Bože da se nešto napravi što bi partnerima smetalo. I zato nam tako ide, zato što mi stalno pokušavamo, dodvoravamo se nekome i pokušavamo, nećemo da budemo što smo mi 1991. godine bili svoji na svome, nego smo jednostavno puštamo neke druge da nam pišu knjige, da nam pišu filmove, da nam ne znam ni ja što rade. E zato nam je tako u državi i dok se to ne bude promijenilo, vjerojatno će tako i ostati. Politici to odgovara. Politika voli samo da nema nikakvog zamjeranja, onda oni imaju svoj mir i mogu raditi što žele. A narod je takav, meni je žao što je narod toliko tih, što je, ne znam ni ja, ja ne mogu da razumijem kad mi neko kaže narod je uplašen, ja to ne prihvatam da je narod uplašen. Mi smo dokazali 1991. godine da nismo uplašen narod i da se ne bojimo. Zašto je narod tako danas tih? Ti jednostavno ljude ne možeš izvući na ulicu, ne možeš ih, iako su svi navodno u teškim nekim situacijama i ovo i ono, ti njega ne možeš dobiti van. Pa ako tebi nije dobro, ti moraš iskazati svoje nezadovoljstvo nekako. Ali, nažalost, kod nas je situacija takva. Ja se nadam da će se to promijeniti. Treba vremena, treba svijest ljudi promijeniti u Hrvatskoj. Mi imamo još uvijek naši još stariji ljudi koji su u Hrvatskoj, oni imaju još uvijek onaj komunistički jugoslavenski mentalitet. Dok se to ne bude promijenilo, ja mislim da neće doći ni boljitka u Hrvatskoj. Hvala vam lijepa, gospodine Josiću. Hvala i vama, gospođo Lozančić. Hvala vam zaista što ste došli i što smo eto obilježili danas, što smo se sjetili pukovnika Marka Babića. Hvala vama na lijepim riječima i na ovoj emisiji. Hvala vam.
Još jedanput lijepi pozdrav i Iki Babiću, drugom zapravo bratu Marka Babića koji nije stao u studio zato jer smo evo zvali i sestru, ali lijepo ga zato i pozdravljamo. Sutra, dragi gledatelji, kao što je poznato, pada Soči. Hrvatska pobjeđuje Rusiju i idemo u polufinale i tim povodom u ponedjeljak u Bujici veliko iznenađenje. I na kraju jedna važna obavijest. Svi Hrvati podrijetlom iz Bosne i Hercegovine imaju pravo sudjelovati na izborima, a za što je prvenstveno potrebna valjana i pravovremena prijava za glasovanje. Zato je važno da se do 24. svibnja ove godine registriraju svi birači iz inozemstva koji žele iskoristiti svoje biračko pravo i pokazati srce ponosno jer je Bosna i Hercegovina itekako Hrvatska domovina. Izbori su u listopadu. Hrvatice i Hrvati, prijavite se i glasujte. Nećete time izgubiti svoja prava. E sad, sutra do pobjede i u ponedjeljak još jedna Bujica od 20 sati i 5 minuta. Doviđenja.